Evo me iznad Dubrovnika. Ovdje sam zastao da snimim jednu lijepu panoramu. Znači, otvoreno more, pučina. Dubrovnik, taj stari grad, te zidine koji milioni posjetitelja dolaze svake godine da ga vide. A ono je gore Srđ. Sve je to lijepo, složeno. Radi ovoga grada dolaze ljudi iz čitavog svijeta da ga vide, snime i uživaju u njegovoj ljepoti. Dubrovnik.